Marta. Molim te, Paula, smiri se. Što radite tu? Ma ništa, malo u šetnju. Tako dakle. Ponovno dvije najbolje prijateljice i zajedno bježite u sumrak. Nas dvije nemamo potrebe za bježanjem. Jedino oko tebi smeta jer smo na tvom terenu. Pa nije valjda da ćeš nas potjerat, ha? Ma ne, nikako. Ovo je slobodna zemlja. Samo vas dvije se nikako ne uklapate u ovaj prirodni ambijent. Ne, sad ozbiljno, što radite tu? Pa teško da ćeš nas razumjeti. Majčinske brige i dužnosti. Mila i Noa moraju za domaću zadaću prikupiti biljke za herbari. I eto nas ovdje skupljamo biljke. Da, tako je, da. Cijeli razred to treba napraviti. Čekaj, pokazat ću ti.